Nek poteku suze biserne. Može, Klemek! Može. Gledaj šarfove za Boga. Ona zaista pjeva kao anđeo, ona ima taj specifičan glas zbog svoje naobrazbe koja je i mi smo prilagodili ulogu i njezinu izvedbu tome što Hana može, što rijetko ko može, napjeva na taj jedan gotovo renesansni način koji je danas teško dobiti od profesionalnih pjevača, jednostavno zbog nekih tehničkih stvari, to su mi objašnjavale cureni, ja se u to najbolje ne razumijem. I to smo naravno onda odlučili dati našoj publici da vide i taj dio. Ne zovite me. Moram priznati da mi u početku nije baš bilo svejedno. Nisam očekivala da se jedna scena, na primjer, može snimati toliko dugo, nisam znala gdje treba gledat, koju kameru i tako. Ali ipak sam išla na neke satove glume prije nego sam došla u ovaj projekt, tako da su mi sve objasnili. Ja mislim osobno da je Hana jako talentirana i za glumu i stalno nagovaram Tončija da ju pusti na glumačku akademiju. On se prima za glavu i kao nemoj to govoriti pred njom, ne želim još jednu zvijezdu u obitelji, zašto nije pravnica? Moram priznati da me je gluma zainteresirala, sad vidit ćemo šta bude, bit će.